Dobar dan, poštovani gledatelji, počinju Blic vijesti. Mještani Štikovice i dijela Malog Zatona još nemaju riješeno pitanje kanalizacije, iako su se radovi u sklopu aglomeracije odavno počeli izvoditi i obećavano je kako će biti završeni u razumnom roku, još ništa nije riješeno. Upravo suprotno, usputno su se samo nagomilali problemi. Život u Štikovici je inače kompliciran, kompliciraniji nego nekim drugim mjestima, puno toga nam fali, ali bi nekako danas najviše stavila apostrof na tu kanalizaciju koja je jedna od osnovnih usluga koje bi svaki čovjek i građanik 21. stoljeća trebao imati. A kako, nikako. I sad kad su prošli, kad je prošla kanalizacija, neke su cijevi i presjekle. Sad ta, gdje su bile septičke jame, ne možemo to crpiti kako smo do sad to radili, pa je dobro i te fekalije izlaz vanka. I tako, nikako, eto, obećali su nam bili, ima dvije godine dana da će nešto biti. Trebalo bi, meni su obećali bili kad su, da će za 3 mjeseca biti, jer ja imam tu neki objekt, restoran i ima 5 zaposlenih tu. I bila je, sve je bilo, ono, 3 prelivne jame koje su crpio redovito i tako. I sad oni su to uništili jer je tu da prošla cijev, ova kanalizacijska, ali rekli su mi za 3 mjeseca da će to biti osposobljeno, ali evo ništa za sad. Odbor za državnu službu je poništio rješenje Ministarstva unutarnjih poslova od 31. listopada 2022. kojim je Matku Klariću dodijeljeno novo radno mjesto u hijerarhiji policijskog sustava u Policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj. Poništeno je rješenje MUP-a kojim je Matko Klarić raspoređen na novo radno mjesto, policijski službenik za poslove temeljne policije, na što se putem svog odvjetnika žalio, kako kaže, zbog svih zakonskih razloga. U žalbi je istaknuto kako ostaje nejasno temeljem koje odredbe ga se rasporedilo na drugo radno mjesto, i to nižeg zvanja, obzirom da njegovo prethodno radno mjesto načelnika postaje granične policije Gruda nije ukinuto. Istaknuto je kako je na to radno mjesto raspoređen drugi policijski službenik, iako on ima važeći ugovor o radu na neodređeno vrijeme od 26. srpnja 2019. godine. U žalbi je navedeno i kako je rješenjem od 26. siječnja 2021. godine samo privremeno udaljen iz službe, ali kako tim aktom nije stavljeno izvan snage i njegovo rješenje o rasporedu, kako je to pogrešno protumačilo prvostupanjsko tijelo. Stoga smatra da se mora vratiti na svoje prethodno radno mjesto. Sve te navedene razloge Odbor za državnu službu je uvažio, te žalbu drži osnovanom. Na ovako rješenje se može pokrenuti upravni spor tužbom Upravnom sudu u Zagrebu. U Centru za mlade Dubrovnik predstavljene su baze geolokacija pristupačnih za osobe u invalidskim kolicima. Informatički klub Futura i Zajednica tehničke kulture grada Dubrovnika uz pomoć volontera mapirali su grad i izradili bazu geolokacija s preko 500 točaka o dostupnim i nedostupnim objektima i preprekama za osobe u invalidskim kolicima. Započela je sanacija ogradno-potpornog kamenog zida iznad plaže Banje u ulici Frana Supila. Radove sanacije izvodi ugovorni izvođač Tehnogradnja. Ukupna dužina zahvata je 30 metara, a radovi obuhvaćaju razgradnju oštećenog zida i izgradnju novog kameno-ogradno-potpornog zida uz druge neophodne radove. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 10.000 eura. Zbog potrebe izvođenja radova ograđena su 2 parkirna mjesta u neposrednoj blizini zahvata, te će ista biti dijelom gradilišta za vrijeme izvođenja radova. Planirano trajanje radova je 30 dana. U posljednja 24 sata zabilježeno je 8 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 442. Među njima je 268 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 10 pacijenata. Preminulo je 5 osoba. U samoizolaciji je trenutno 229 osoba. Humanitarna aukcija slika dubrovačkih umjetnika održana je u organizaciji udruge Tata je tata. Sva prikupljena sredstva namijenjena su Fondu za stipendiranje učenika i studenata slabijeg socioekonomskog statusa. Pa idemo u nešto novo i to nam izazov, jer je ovo dugoročno nešto i kako već
smo prevazišli jedan level, idemo se okušati u to da pomognemo studentima, da pomognemo mlađima koji su u teškoj financijskoj situaciji. Evo, svjesni smo da idemo u nešto što traje 4 godine i da to su izdašna sredstva. Hotel Rixos Premium Dubrovnik odlučio se pridružiti valu pomoći Turskoj i Siriji s obzirom na veliku tragediju koju je prouzrokovao potres. U susret Valentinovu održao se koncert Halida Bešića. Koncert je isplaniran još prije 2 mjeseca. Međutim, nakon što je velika tragedija zadesila Tursku i Siriju, razmišljalo se o odustajanju. Ipak tada se rodila ideja o pomoći, te je koncert održan, ali s humanitarnom notom. Zajedno s izvođačem Hotel Rixos Premium Dubrovnik donirao je svu zaradu žrtvama potresa putem ambasade Republike Turske u Zagrebu. Dubrovčani i Dubrovkinje ponovno su pokazali veliko srce i odazvali se koncertu. U organizaciji Dubrovačkih knjižnica u maškaranom kvizu Libro Patronum održanom u petak u Voda i ogledala sudjelovale su 22 ekipe, a tražilo se i mjesto više. Čarobnu atmosferu potpunili su šareni bezokusnjaci i razno razni magični napici, a kvizu su osim natjecatelja nazočili Hagrid, Dumbledore, Bellatrix, Helena Ravenclaw, McGonagall i Hermione. Nagradu za najbolju masku osvojila je Ginny iz ekipe Obitelj Weasley. Dubrovačke knjižnice čestitaju pobjednicima i svim natjecateljima, te se zahvaljuju svima koji su sudjelovali i onima koji su doprinijeli maskama, rekvizitima, kreativnošću i trudom da se knjižnica pretvori u Hogwarts. 4. po redu gusti od kobasica zaključeni su u subotu u samostanu Svetog Vlaha u Pridvorju. Uz brojne edukacije i nadmetanje neizostavno je bilo i tradicionalno kušanje kobasica. Jako smo zadovoljni posjetom, odazivom, sudjelovanjem ljudi koji su donijeli svoje kobasice, koji su došli na edukaciju. Evo 4. godina gusta od kobasica, naše manifestacije koju smo pokrenuli u cilju promoviranja proizvodnje tradicijskih suhomesnatih proizvoda. Iz godine u godinu je sve to nekako manifestacija zrelija i vjerujemo da ćemo nastaviti tako i dalje. Sunčano i u ostatku dana, više vam donosi vremenska prognoza. Danas većinom sunčano, vjetar slab, sjeverozapadnjak, najniža temperatura zraka do 7, a najviša i do 15 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 14, Župa Dubrovačka i Cavtat 12, Gruda 11 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno, Lastovo, Ploče, Ston, Metković 13, Mljet 10 stupnjeva Celzijevih. Sutra pretežno sunčano, ujutro slaba do umjerena bura, potom umjeren sjeverozapadnjak, popodne i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka između 5 i 9, a najviša i do 16 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Svakako budite uz naše vijesti od 17.30, a do tada se možete informirati na našem Libero portalu. Lijep pozdrav!